Jubilarne 55. Varaždinske barokne večeri otvorio je talijanski ansambl Il Giardino Armonico, koji je nastupio u Varaždinskoj katedrali s izraelskim mandolinistom Avijem Avitalom i uz umjetničko vodstvo dirigenta Giovannija Antoninija. Vrlo smo ponosni što smo dio ovog festivala koji je međunarodno poznat. U našem kulturnom institutu u Zagrebu već razmišljamo o tome kako iduće godine nastaviti ovu uspješnu suradnju. Varaždin je vrlo važan grad, ne samo zbog baroknog festivala. I drugi talijanski ansambli gostovat će u sljedećim mjesecima. Varaždin i ovo područje su također vrlo važni zbog gospodarske suradnje, budući da talijanske tvrtke posluju u Varaždinu i u županiji. Ovogodišnji festival publici je ponudio atraktivne programe zahvaljujući gostovanju vrsnih glazbenika iz 17 država dosadašnjih festivalskih partnera. Stvarno mislim da je program izuzetan, imati glazbenike 17 zemalja svijeta nije mala stvar. Od Slovačke koja je bila naš prva zemlja partner, pa sve do Portugala koji su bili zadnja zemlja partner, plus još Turska, imamo glazbenike 17 zemalja svijeta i mislim da će ovo biti jedan vatromet barokne glazbe i baroknog doživljaja u našem gradu. Koristim priliku da se zahvalim svima koji su djeluju u organizaciji, ali i da se prisjetimo najzaslužnijih ljudi. Dakle, prvih 35 godina ravnatelj festivala je bio maestro Vladimir Kranjčević, njega je naslijedio Davor Bobić koji već gotovo 20 godina brodi i upravlja ovim festivalom i taj podatak da imamo samo 2 ravnatelja u 55 godina govori o stabilnosti i kontinuitetu festivala. Moram reći da ovaj koncept se pokazao kao pun pogodak uz jubilarni festival i ono što je meni posebno drago što smo spajali umjetnike različitih država na nekim zajedničkim koncertima i to je ta jedna dodana vrijednost. Ja sam rekao, uvijek su barokne večeri mjesto susreta, razmjene iskustava i ono što je meni tu posebno drago to je taj ljudski kontakt, međusobna, ja bih rekao, zavisnost umjetnika, ali opet oni će u tom zajedničkom muziciranju predstaviti glazbu na najbolji mogući način i to je ta radost, to je to veselje koje, evo, moram reći da ispunjava ovaj festival. Svaka država predstavlja se svojim najboljim glazbenicima. Stvarno svjetska imena poput Avija Vitala, Il Giardino Armonica, Giovanna Antoninija, Morisa Štegera, Akademija del Piacere iz Madride, Anne Moralis iz Madrida. Tu je prvi put gostovanje u Hrvatskoj, to je jako bitno, Akademija für Alte Musik iz Berlina. To je njihovo prvo gostovanje na našoj zemlji. Ne moram reći, oni trenutno imaju reputaciju najbolji ansambla takve vrste u svjetskim razmjerima, gdje god se oni pojavljivali, evo sad tu na koncertima u Tokiju, Londonu, New Yorku, svugdje su izazvali, ja bih rekao, spontane stajaće ovacije. Upravo su Varaždinske barokne večeri doprinijele tome da je Varaždin ponio titulu UNESCO-vog kreativnog grada glazbe. Ovo je jedan od najvažnijih brendova našeg grada. Mi smo sa Varaždinskim baroknim večerima članovi najeminentnijih svjetskih udruženja festivala i po Varaždinskim baroknim večerima nas prepoznaju u cijelom svijetu. Festival nacionalnog značaja održava se pod pokroviteljstvom predsjednika Republike Zorana Milanovića. Varaždinske barokne večeri su svakako zaštitni znak ovog grada i svaki rujan podrazumijeva mlado grožđe i mlado vino i Varaždinske barokne večeri. Ja ne znam kako, ne mogu zamisliti jednu jesen, a da se one ne događaju. Mislim da bi bilo nešto jako loše ako ih ne bi bilo. A nadam se da se to neće dogoditi, da ćemo slaviti, ne znam, 110. obljetnicu Varaždinskih baroknih večera. One su svakako jedan od najvažnijih festivala u cijeloj zemlji, a također jedan od najvažnijih festivala rane glazbe u svijetu. Festival je pokazatelj pripadnosti europskom kulturnom krugu. Vidljivo je to iz visoke kvalitete glazbenog programa koji uz Varaždin obuhvaća koncerte u još 10 gradova i mjesta sjeverne Hrvatske. Drago mi je i čestitam umjetničkom ravnatelju Davoru Bobiću što je uspio okupiti svih dosadašnjih 17 zemalja partnera i zapravo sastaviti jedan festival, jedan program koji će u punini pokazati zašto su se Varaždinske barokne večeri tako kvalitetno razvile i prometnule zaista u jedan od najboljih europskih festivala koji njeguju baroknu i staru glazbu. Veseli nas naravno i činjenica da festival i ove godine iskoračuje izvan samog Varaždina. To je dobro i zato što se oplemenjuju prostori u susjednim gradovima i županijama, ali zato jer se zapravo obraćamo i novoj publici. Dosad je 17 država bilo partner Varaždinskih baroknih večeri, što također govori o tome koliki ugled ova manifestacija ima van
naše domovine, van granica Republike Hrvatske. Upravo tih 17 država sigurno ne bi bili partneri ove manifestacije da ne vide vrijednost. U sklopu popratnog programa Total Barok zemlje partneri predstavljaju svoju kulturu i gastronomiju. Ove godine imamo origami, imamo 17 država koje sudjeluju, svaka će nešto dati. Zatim imamo španjolsku gitaristicu. Postoje niz programa, filmovi francuske produkcije, zatim promocija vina, tradicijske kulture češke i mađarske, jazz band. Dakle, postoje programi koji upotpunjuju, odnosno nadopunjuju festivalski glavni program i možemo reći da je vrlo bogat. Tako spoj tradicije i suvremenosti u ritmu baroka ne živi samo u koncertnim prostorima, već i na ulicama i trgovima povijesne gradske jezgre.